sastanku koji polako postaje kontinuitet. Mi ćemo taj tempo držati i dalje. Danas nama uključivo arhitekti, prostorni planeri. Dakle, prvo preliminarno izvješće kolega iz Geološkog fakulteta nakon izvedenih geoloških snimanja u kakvom stanju je tlo na koje idemo sa organiziranom obnovom. Danas nama dekan arhitektonskog fakulteta i predsjednica komore sa okvirnom prezentacijom njihovih 7 arhitektonskih rješenja s kojima možemo na taj prostor. Kolegica potpredsjednica komore koja sutra ima sa proizvođačima i drvenih i armirano-betonskih i čelično-rešetkastih montažnih rješenja oko konačne implementacije kako to tipska rješenja s kojima bismo mogli na teren. U petak održan sastanak Hrvatskom zavodu za norme, definirani svi inputi potrebni za možda čak i ne, ali to ćemo vidjeti kao današnji zaključak ili tokom sutrašnjega dana potreba za dodatnom korekcijom tehničkog propisa. Dakle, polako se na stol stavljaju svi relevantni inputi koji će biti nužno potrebiti projektantima da bi definirali čvrsti i protupotresno otporni temelj na kojega ćemo onda slagati da li novu kuću određene kvadrature, klasičnu zidanu, da li montažnu određenih konstruktivnih rješenja, ali sigurno ne bez adekvatne projektne dokumentacije, odnosno svih onih potrebitih proračuna koje nam rade i arhitektonski, i geološki, i građevinski fakultet, da bi se u tu obnovu stvarno ušlo organizirano pod ingerencijom države i da na svaki mogući način izbjegnemo ono što smo u bližoj povijesti imali priliku vidjeti, a to je možda ne adekvatna obnova nakon rata područja koje je sad